Angelski osili na grobje tvoje mi stregušči omrtvješa. I stojaše Marija vo grobje i šušči prečista tijela tvojego. Plenil je si Srijedil je si djevu, darujaj živu. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Šta god činite nekome od ovih malih i sirotih, meni činite. Ove riječi današnjeg evanđelja su riječi za svaki dan našega života, su riječi našeg naznačenja i puta kojim treba da hodimo. Od onog trenutka od kad nas je Gospod stvorio, pa do onog trenutka zašto nas je stvorio, da bismo taj put prošli onako kako treba, i da bismo u svetosti živjeli ovaj život, kao što u molitvi tri svete pjesme čusmo, da nam Gospod daruje da u sve dane života svoga u svetosti služimo. Onda ovo evanđelje treba da nam bude putokaz za Carstvo nebesko. Jer ovo evanđelje je priča o ljubavi, o ljubavi prema drugom čovjeku. Ne o ljubavi kao apstraktnom pojmu, kao nečemu što često izgovaramo, a i sami ne znamo šta znači. Nego kad ga izgovorimo, tu prestaje svaki odnos sa tim pojmom. Nego ljubav kao konkretan život, kao konkretan odnos prema svakom čovjeku. Jer nas Gospod kroz današnje evanđelje jasno upozorava i opominje i uči nas. Jer kako činimo drugome čovjeku, tako činimo njemu. Što učinimo drugom čovjeku, Gospodu smo učinili. Hoće li to biti dobro ili zlo, kako god, ali će onda doći taj strašni trenutak kad će reći jednima da idu sa lijeve strane, a jednima sa desne. Mi biramo na koju ćemo stranu. Biramo kroz naš život. Konkretan život. Jer ne možemo slagati Gospoda. Ne možemo slagati sebe i srce svoje. Jer će doći trenutak kad će se ono otvoriti i kad će nam se posuditi po našem srcu. I bit će jednostavan put i odluka. Hoćemo li sa lijeve ili sa desne strane. A kako, Gospode, pitaju ga, kako tebi učinismo? Kad nekom drugom učiniste, meni učiniste. I kažem, svaki čovjek na ome svijetu je stvoren po liku i podobiju ikoni Božijoj. Svaki čovjek, neki čovjek, a mnogi od nas su zaprljali i zatamnili tu ikonu Božiju nama, ali ne možemo je ugasiti i ne možemo izbrisati taj pečat Božiji u čovjeku, jer je on stvoren i napravljen za vječnost. Jer ova priča se nastavlja na onu priču od prošle nedelje o bludnome sinu, kad nas je Gospod pozvao da dođemo k sebi, da očistimo tu ikonu, da budemo ono što treba da budemo, sluge i braće i sestre Božji i prijatelji Božji. Ali moramo očistiti prije svega tu ikonu kod nas,
pa onda da učimo druge. Ne smijemo da mrzimo, da činimo nepravdu drugome. To Gospod danas jasno kaže, ako hoćemo da budemo njegovi svjedoci. Ako nekog opominjemo i onoga ako ne misli kao što mi mislimo, treba to u ljubavi i sa pažnjom da uradimo. Da ga zadobijemo za carstvo Božije, a ne da ga izgubimo za vječnost. Da ga opomenemo, a ne smijemo da ga unizimo. Da opomenemo drugoga zbog grijeha svoga, a sebe da ne uveličavamo i da preuznosimo. Jer ko smo mi da sudimo? Jer je Gospod onaj koji će reći, a ne mi, idi sa lijeve strane, jer nisi činio dobro čovjeku, drugome, bližnjemu. Jer njemu nisi činio, onda nisi činio ni meni. A vi dobre sluge Božije, a mi smo pozvani, braću i sestre, svaki od nas, da to budemo, da živimo u svetosti, u svaki trenutak svog života. Mi smo so zemlji. Ako mi ne živimo kako treba, kako će ovaj svijet živjeti kako treba? Ako mi ne nosimo ljubav, kako ćemo je dati ovome svijetu? Kako će se ovaj svijet promijeniti na bolje i biti bolji? Kroz ljubav Božju, a Bog je izabrao nas, svakoga ovdje, da mi budemo oni koji ćemo reći, mi smo Božje sluge i dođite i vidite. Sjećate se one priče kad je onaj pozvao čovjeka i rekao, dođi i vidi. Da budemo slobodni i odvažni u tom svjedočenju. Da to svjedočenje niko ne može da pokoleba, jer nam je Gospod ispred nas, ta nada života vječnoga, On nam je dao amanet kako da živimo. I onda ćemo biti i živjeti u svetosti života. To je ono što je najbitnije. Činite dobro svakome. Činite dobro svakog trenutka. Pa i onima koji vas mrze. I njima činite. Jer Gospod tako zapovijeda. Ako hoćemo da budemo gospodnji, onda moramo tako da radimo. Tako ćemo posvjedočiti ljubav Božju. I ovo evanđelje koje danas i svake nedelje slušamo i koje bi trebali da čitamo i da ga živimo. Jer ako ga ne živimo, ovo postaje za nas apstrakcija, a ne realnost i konkretnost života. Zato vas, braću i sestre, molim sve da tako živimo. I ovdje moram da se sjetim velikog čovjeka, vladike Atanasija, koga smo juče ispratili carstvu nebeskom. I on nas je ovo učio. Tog velikog teologa, tog velikog diva Božijega, koji je svaki trenutak učio da se sabiramo i da ljubimo jedni druge. Šta nas je naučio mitropolitan Filohije? Šta da dugujemo jedan drugome? Samo ljubav dugujemo jedni drugima. Ništa drugo. E ta dva gorostasa duhovna smo ispratili u skorije vrijeme, ali dobili smo ih na nebesima. I čuo sam jučer riječ na sahrani koja je istinita i neka bude nama putokaz sa ovim evanđeljem koje smo čuli. Da ono što pričamo, da to i živimo. Naša priča je ovo evanđelje konkretno, da činimo dobro i da ljubimo dobro, da posjećujemo bolesnike, da udomimo stranca, da odemo i da učinimo i napojimo žednoga i gladnoga. To je ono što treba, to su naše riječi, ali te riječi da budu i naša djela. I neka bi Gospod dao da svaki trenutak života svoga provedemo u svetosti i u svetosti da živimo i proslavimo divno i veličanstveno ime njegovo, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Stojaše Marija vo grobje.
Sagor.